U okviru projekta K-kvart na zgradi gradske četvrti Mostanje u tijeku su radovi koji obuhvaćaju rekonstrukciju krovišta, stolarije te obnovu fasade. Radovi napreduju prema planu, a trebali bi biti završeni kroz tjedan dana. Krov je na zgradi u cijelosti obnovljen, a trenutno su u tijeku radovi na bojanju drvenih obloga. Nakon toga bit će postavljene prozorske grilje i obnovljena fasada. Inače, sam projekat je vrijedan 63.100 kuna. Od toga je, dakle, iz K-kvarta osigurano 43.500 kuna. Ostala sredstva gradska četvrt financira iz vlastitih izvora i volonterskim radom. Inače, ovo je jedini prostor u gradskoj četvrti Mostanje koji imamo za javno djelovanje, pa ga tako koristimo, osim mi kao predstavnici gradske četvrti, koriste ga i predstavnici KUD-a koji su inače veoma aktivni. Isto tako koriste ga i po potrebi sportski klubovi i političke organizacije, dakle za sve javne tribine, okupljanja, za druženja, dakle koristimo isključivo ovaj prostor jer drugoga nemamo. Ovaj prostor nam je znatno mal i uvijek će nam biti premali jer stalno se širimo. U vrhu smo najbolji društava i nastavimo tako ostati. Drago nam je što se ovo obnavlja, što nećemo razmišljati hoćemo nešto pas na glavu ili neće. Ja se zahvaljujem Heinekenu Hrvatska, odnosno Karlovačkoj pivovari, posebno gospođi Ljudmili, što se zaista prepoznalo ovaj projekt na razini grada Karlovca i činjenica je da bez njihove podrške bi njegov obim bio puno manji i manje projekata bi se radilo. To je jedna stvar, čini mi se, jako važna i ja vas molim kao medij da to ipak prenesete. Ono što je kod K-kvarta zanimljivo je da sve inicijative, svi projekti koji su kandidirani i koji su prošli su inicijative mjesnih vijeća, mjesnih odbora i gradskih četvrti, odnosno ono kolokvijalno rečeno došli su s terena. Zahvala ide volonterima koji su izdvojili svoje vrijeme za realizaciju ovog projekta, ali i članovima vijeća gradskih četvrti koji su predlagali projekte za K-kvart.